Ovo je Marko. Volio je istraživati prirodu blizu svoje kuće. Jednog dana ušao je dublje u šumu nego ikad prije. Odjednom shvatio je nije znao put nazad. Gdje sam, upitao je zabrinuto. Šuma je bila tiha. Marko je bio izgubljen. Između stabala začuo se šušanj. Marko se okrenuo i ugledao prekrasnu lisicu sa narančastim krznom i plavim očima. Ne boj se, rekla je lisica nježnim glasom. Ja sam Luna. Vidim da si se izgubio. Mogu ti pomoći pronaći put kući. Marko je bio iznenađen govoreca lisica. Luna je okretnim korakom krenula naprijed. Slijedi me, Marko. Povest ću te kroz zlatnu šumu, to je posebno mjesto. Marko je pošao za njom. Sunce je sijalo kroz krošnje drveća stvarajući zlatne zrake. Šuma je postajala sve ljepša i ljepša. Ovo je zlatna šuma, objasnila je Luna. Samo oni koji znaju put mogu je pronaći. Marko je bio očaran. Leptiri su plesali u zlatnom svjetlu. Potočić je blještao kao dijamanti. Ptice su pjevale najljepše pjesme. Nikad nisam vidio ništa ovako prekrasnog, rekao je Marko. Luna je stala pored starog drveta. Priroda je puna tajni, Marko. Vidi, mahovine pokazuju gdje je sjever. Zvukovi potoka vode ka sigurnom putu. Ptice pokazuju gdje je dom. Marko je pažljivo slušao. Luna ga je učila kako razumjeti šumu. Pred njima se pojavio strmi brežuljak. Moramo se popeti gore. Odatle ćeš vidjeti svoj dom, rekla je Luna. Marko je bio zabrinut. Prestrmo je. Ali Luna mu se nasmiješila. Ja ću biti pored tebe. Korak po korak. Možeš to. Zajedno su počeli penjanje. Kad su stigli na vrh, Marko je ugledao nešto prekrasno. Tamo dolje, kroz drveće, bila je njegova kuća. Moj dom, povikao je sretan. Luna je kimnula. Vidim, siguran put je odavde. Naučio si puno danas, Marko. Sad možeš sam naći put. Luna je odvela Marka do ruba šume, blizu njegove kuće. Hvala ti, Luna. Spasila si me, zahvalno je rekao Marko. Luna se nasmiješila. Uvijek sam ovdje, prijatelju. Kad god poželiš posjetiti zlatnu šumu, ja ću te čekati. Marko je znao, stekao je prijatelja zauvijek. Prijateljstvo između dječaka i lisice upravo je počelo. Marko i Luna naučili su nas važnu lekciju, priroda je puna čudesa i prijatelja. Kada smo izgubljeni ili uplašeni, hrabrost i mudra pomoć mogu nas dovesti kući. A prijateljstva koja pronađemo na putu traju zauvijek. Zlatna šuma čeka sve koji je znaju pronaći.